Pozdrav svima! Ovo je jedan kraći tutorial u kojem ću vam e, pokazati e, kako da isječete video, e, ubrzate video i ubrzate određeni e, dio videa e, po vašoj želji u Sony Vegasu. E, naravno mi ćemo još praviti ovdje nekih tutoriala, e, ali ovo je sada neke e, osnove u Sony Vegasu. Dakle, uzmimo nekih određeni video koji želimo da uredimo. Otvorim uh, samo malo Otvorit ćemo ovo. Ne, ne, ne. B -b -b evo ga, evo uzet ćemo ovaj. On je upravo na on su upravo uploaduje na YouTube eh, uh, stavimo ga znači bo, uh, do ovdje odmah u zivicu ga stavimo tako da ne bi bilo kada pustimo ne bi bilo ni, e, nikakvog razmaka ono da odmakli ne video e eh, ako hoćete još neki video dodate ova, a, a, sam malo na, e, dodate evo na želite ovaj video i dodate ga ovdje i odmah čim ovaj prvi završi odmah nastavlja ovaj. ja ga neću davati e eh, sada Ovaj sam ja video već uređivao ovdje, stavio sam intro i to. E ovako, želite samal samal sa učita. Dakle, možete koristiti slova na tastaturi za, za sjeckanje, za to nešto, a možete desni klik i tamo imate opcije i pored opcije piše koje je slovo za tu radnju. Ovo će, pa evo sad ćeš malo završiti, malo nešto duže i traje. Dobro je video i ovako, podruži. Sačekat ćemo ovo jer da sve završi pa ćemo onda sve krenuti. Dakle, ovo neće neki biti veliki uh, dugi tutorial. Ovo je nakon čisto osnove Evo ga, gotovo je. Aj, šta je ovo sad? Aj, dobro, nek to radi. E, na primjer, hoćete da isječete određeni dio videa i vi ste, na primjer, sada ovako pustili. Znači, Malo meni laga, što pa, nešto puno onako, ali eto, nadam se da vam ne smijete. Ako pustili ste i došli ste evo do ovog dijela, zaustavite. Znači, hoćete ovaj dio da ubrzate. Od, uh, od ovog trenutka do, ne znam, ja negdje. Dakle, pust, imat ima ja čas sad malo problemčić, jedan. Uh, dakle, zaustavite. Ovo uh, morate, pažljivo pomjeriti, vidite. Evo ga, e, eh, evo ga. Ne, ne, ne. ne. Uh, a, evo ga. Dakle, ovo je zadnji, uh, zadnji dio uh, dokle hoćete da ubrzate. Znači, ovo je taj zadnji dio. E, eh, evo, na primjer, ovdje ste odredili da hoćete da ubrzate. I ovaj prvi dio pomjerite do ovog. Znači, kada bude ova uh, uspravna linija uh, žuta, znači da ovako uh, treperi, stavite i pustite dalje video dok li hoćete opet vi da ubrzate, znači koji dio. I evo, odredili ste, na primjer, da ovdje. Odgled, znači, ovaj dio te pogledali, nas, ja vam... to hoćete on da, ubrza... aj, ali, ali, nešto hoćete da ubrzate, aj, hoćete do sada ubrzate i pauza. Opet zaustavite i ovaj zadnji dio. Ovdje. Evo, znači, hoćete ovu da ubrzate, ovaj zadnji dio, na ovu, ovdje opet liniju. E, sada vam je označen taj dio koji hoćete da ubrzate, znači ovo. Kliknite ovako dva put, na njega da se on označi. E, sada možete ili stvar najbolje imate ovdje ove makazice ili znači možete kao CTRL e, plus X ili jednostavno odajte desni klik i evo ga evo ovdje kliknite znači na ove makazice i evo i ovdje piše znači pored svake radnje piše e, kako na tastaturi to da odradite i evo ga kliknite to i taj dio i sječen znači on je i sječen, i sada da ponovo spojite dio koji vam ne. Samo ovo možete vratiti na početak. I šta je... Ovo? Dobro. Evo ga. I znači vratite. Ovdje sastavite sa ovim dijelom. Znači, taj dio je više ga nema u videu. Ako hoćete slučajno, da, uh, ako se nešto zeznite i hoćete da vratite, idete na edit i ovdje da vratite taj jedan proces unatrag. E, eh, ovo sam pogrešno nešto. Onda, ako hoćete da ubrzate kompletan video, idete uh, na kraj i pristinite CTRL i samo povučite prema lijevo određeno koliko vi hoćete da ubrzate, znači može samo malo, može i možete ga produšiti da bude što sporije, vidite vamo. Desno znači što sporije, vidite kako se ova, ova linija gore dole sve više širi, znači tu se što vi, sve više usporava video. Ako, ovo je maksimalna o, brzina, znači ovdje kada više neće, to je tu, ja mislim, nešto 400%, tako nešto. O, znači koliko ono vi hoće. evo je, naprim, ovliko. I sada ste vi taj dio ubrzali, i evo, da vidite. Evo, pardon, ovaj dio nisam, zato što nisam ga njega označio, ali mislim, kada hoćete cijeli video, samo označite sve, i to je to ubrzati. Evo da vidimo sada. Evo ga, znači tako je ubrzanje, e, nije baš maksimalno, ali ono, ubrzanje je puno, puno, puno više nego ono, nešto što bi bilo Normalno, e, sada, ako hoćete jedan dio videa da ubrzate, ponovo koristimo ove ovdje žute, progon, ove, da označite određeni dio, e, znači, opet hoćete da označite jedan dio, sam malo, ja, nećem ono ponovo gledati, znači, pomjerimo ovo ovamo. a, ah, dio ovdje Samo, samo malo, samo malo. idemo ponovo ovo označiti taj dio, evo na primjer ovdje hoćete, idemo ovo ponovo povučemo, evo ovdje je početak, vi evo hoćete do ovdje. Opet označite i kliknite slovo S na tastaturi ili desni klik i ovdje je split, znači evo piše slovo S, znači da taj dio rastavite od ostalog e, dijela videa, evo, rastavili smo, znači sve to ide u kompletu kad se gleda, ali ovo možete sada vidite, pomirate taj dio što ste rastavili. Tako i sada hoćete znači taj dio da ubrzate, opet i pomirite ovdje da ubrzate. Sastavite ga sa ovim dijelom i sada je taj dio vida ubrzan, a ono ništa drugo nije poremećeno. poremećeno. Evo da vidimo sada. Sa malo. Evo vidite. Da mi je da pomjerimo ovdje na... Evo ga. Pa neka Znači, ide ovako. I e onda kreće da se ubriza. I... E, tu. I dakle, sada je taj dio ubrzan. To ste osnove neke koje, uh, ono, za Početak rada u Sony Vegasu. Nadam se da sam vam pomogao. Ako, ako jesam, bacite like, podijelite video. Ako se niste pretplatili, pretplate se na kanal i vidimo se u narednom klipu. Ćao!